Poštovani predstavnici medija, sve vas srdačno pozdravljam na početku ove tiskovne konferencije. Posebno pozdravljam one čiji rad je zaslužan za organizaciju ove konferencije. To su kolege iz carinske uprave i to gospodin Predrag Juratovac, pomoćnik ravnatelja carinske uprave i, kako je rekla kolegica Jelena, gospodin Andrej Franulović, pročelnik područnog carinskog ureda Rijeka. Naravno, tu s nama je i kolega načelnik policijske uprave Primorsko-goranske, gospodin Hari Brnad. Zapljene koje su carina i policija u protekla 3-4 mjeseca ostvarile su uistinu impresivne. Čak i pojedinačno gledajući, neke od tih zapljena sigurno spadaju u kategoriju desetak najvećih koji su ostvareni u Republici Hrvatskoj. Međutim, obzirom da su zapljene ostvarene u jednom relativno kratkom vremenskom periodu u odnosu na ovu vrstu kriminaliteta, možemo ih sagledavati kumulativno kroz jednu cjelinu i tada možemo reći da je ovo definitivno, kad govorimo o masama, o masi zapljenog kokaina, najveća zapljena u povijesti hrvatskih snaga za provedbu zakona, odnosno policije i carine. Ja ću vas podsjetiti da smo mi, hrvatska policija, sudjelovali u međunarodnim kriminalističkim istraživanjima u kojima su ostvarene i veće zapljene od ove, međutim te zapljene su ostvarene van teritorija naše države. Prije svega mislim na operativnu akciju Familija iz 2019. godine, koju smo mi kao hrvatski MUP vodili. U Švicarskoj je zapljenjeno nešto više od 600 kg kokaina, dok je u Hong Kongu u istoj akciji zapljenjeno oko 440 kg. I još bih spomenuo operativnu akciju Falkuša, gdje smo u Španjolce bili sudionici i gdje je zapljenjeno nešto oko 980 kg kokaina. Uloga koju ravnateljstvo policije, odnosno uprava kriminalističke policije, imalo u ovakvim i sličnim slučajima jedne koordinacijske prirode temeljem kriminalističkih istraživanja koje provedemo u državi, temeljem operativnih informacija vlastitih koje prikupimo, temeljem podataka koje dobijemo kroz međunarodnu razmjenu. Kolege iz službe kriminaliteta droga PNUSKOK-a rade određene profile rizika koje dostavljaju našim policijskim snagama na teren i one mi zapravo služe kao nekakva pomoć ili smjernica u radu, a istu profilaciju rade kolege iz carinske uprave, o čemu će vam oni nešto više reći. Međutim, isključiva zasluga za ovaj odličan uspjeh ide operativcima na terenu i njihovim neposrednim rukovoditeljima. Evo, posebno sam zadovoljan činjenicom da su različita tijela, različitih ministarstava kroz jednu sinergiju, jedno zajedničko djelovanje polučili odličan rezultat i koliko god to zvučilo kao nekakav kliše, ja ću to ponoviti jer stvarno mislim da je tome tako i stojim iza toga. Evo, još jedan put smo dokazali stvarno da smo kao snage sigurnosti spremni odgovoriti na izuzetno komplicirane sigurnosne izazove, što ovakav vid organiziranog kriminala definitivno je. Evo, Jelo, za mene toliko, od mene toliko. Ja bih vas isto pozdravio, zahvalio što ste došli u ovom broju. Ono što bih vam ja rekao je vezano za djelatnost carine u okviru područnog carinskog ureda. Radilo se o operativnoj akciji koja je profiliranja rizika, odnosno čitanja kargo manifesta po svim slučajevima ovdje, ali to je svakodnevni posao djelatnika analize rizika, gdje se po određenim profilima odvajaju određeni suspektni kontejneri koji moraju proći neki od vrsta provjere, odnosno neki od vrsta da li iskrcaja, da li samo otvaranja, kažem, jednu od vrsta provjere.
Za napomenuti isto tako da ovo nije pojedinačni slučaj, nego da ovo već traje određeno vrijeme i da mi svakodnevno radimo i svakodnevno smo u kontaktu kad se pojedina profil aktivira, onda kreće sa dogovorom, odnosno akcijom koju smo dogovorili sa mobilnim jedinicama i sa policijom, odnosno određena vrsta provjere po pojedinom kontejneru. Evo, dobar dan, ja vas sve srdačno pozdravljam. Tijekom veljače, ožujka, travnja i svibnja, u suradnji sa policijskim službenicima, Carinska uprava provela je redovne aktivnosti u cilju suzbijanja krijumčarenja droga, a naglasak je bio vezano za promet kontejnera koji dolaze u Luka Rijeka. Mi smo izvršili 5 konkretnih provjera uz uporabu sa službenim psom i sa tehničkim sredstvima sa kojima raspolažu policijski službenici i službenici Carinske uprave, a to su basteri, endoskopi i nova suvremena oprema koju smo zadužili. Veliki doprinos u otkrivanju ovih zapljena dao je i službeni pas. Dakle, službeni pas pregledom kontejnera uz uporabu sa službenim psom, službeni pas pokazao je interes na određenim dijelovima kontejnera i nakon toga carinski službenici na mjestu koje je označio službeni pas uklonili su metalnu oblogu i iza metalne obloge uočili su sadržaj koji se tu ne bi trebao nalaziti, ali koji je po svojem obliku i strukturi bio istovjetan ovim paketima koji se uobičajeno koriste prilikom krijumčarenja droga. Ističem činjenicu da je u cjelovitoj zapljeni ukupno zapljenjeno 745 kg droge kokain, procijenjene vrijednosti više od 20 milijuna eura. Obavješteno je nadležno državno odvjetništvo i zaključno mogu reći da ovo nije kraj, da se i dalje provode ciljane izvidne radnje u smjeru daljnjih istražnih radnji.